ono što mi očekujemo i ono što mislimo da je potrebno. Da kad se planira kuća, da se istovremeno planira i gospodarski objekat. Jer ovim ljudima ovdje, ako im date kuću, dali ste im nešto više nego što su kontejneri. Ali ono što njima treba, jeste da obnove gospodarske aktivnosti. Da imaju gdje smjestiti stoku. Krave, ovce, svinje, perad, što god ko već država. Jer to im vraća s jedne strane mogućnost samoodrživosti, a s druge strane smisla življenja. Ljude ovdje pogađa činjenica da oni zapravo čekaju da počnu živjeti normalnim životom, a to znači raditi, jer njihov život se sastoji u tome da rade. Ali ako primjerice ovako... I prema tome, od države očekujemo da te tri stvari spoji. A ne da se još mučimo oko toga kad će početi zidanje kuće. Te tri stvari treba spojiti. Obnova obiteljskih kuća, obnova gospodarskih objekata, bilo da ljudi to sami rade, ali da im država osigura sredstva i materijal ovako kao što mi to sad radimo. Bilo da im pomogne da obnove stočni fond ili da imaju gdje smjestiti svoj stočni fond. Ili da im osiguraju ono što nisu, što sad nemaju. Ovdje u ovoj kući je bila štala za krave, imali su mogućnost muže. Kako će to sad organizirati, drugo je pitanje. Država im tu treba pomoći. I mora biti ovdje prisutna u dvorištu svakoga. A ne raspisati samo javni natječaj i kazati javite se. Jer mnogi ljudi to nisu u stanju bez neposredne pomoći.